I pozdrav svima, ekipa, ja sam Lavvek i dobro došli u moj novi video. Dobili smo sneak peek o novom Brawl Passu, o novom Brawleru i dva nova skina kroz koje ćemo danas proći i za kraj balance change-evi koji su totalno neočekivani s moje strane. Promijenili su brda i doline, toliko jakih Brawlera je dobilo nerf, puno Brawlera je dobilo buff, tako da to je najzanimljiviji dio videa po meni kojim ću se danas posvetiti jer sam jako zainteresiran za taj kompetitiv i probat ćemo prediktat koji Brawleri će biti najjači u novoj meti, tako da obavezno lupite like na ovaj video ako i dalje želite ovakve sneak peekove i stvari koje će nadolaziti u Brawl Stars. Pretplatite se na kanal ako ste novi, iskoristite u shopu kod Marko KC ako nešto kupujete i tagite mene i KC-a na Instagram da vas ripostamo na naše storije, a sad je vrijeme da se bacimo na sneak peek broj 1 za novi update. Evo nas u sneak peek videu, tako da lagano ćemo se bacit na njega. Uglavnom, prva stvar koju su nam ovdje pokazali, to je novi Brawl Pass. Klasično će koštati 169 gemova ili 249 ako želimo odmah 10 tirova preskočiti, tako da tu ništa nisu mijenjali. Zove se The Gold Arm Gang novi Brawl Pass, mislio sam da će se zvat Star Bank, ali ipak se zove The Gold Arm. I zatim su nam pokazali ove klasične nagrade, kutije, gold, gemove. Ništa se pretjerano nije mijenjalo s obzirom na prošli Brawl Pass koliko vidim. Klasični pin pack na levelu 10 u Brawl Passu, na kraju je pin pack ovdje, tako da nema smisla da prolazimo i da tu scrollamo kroz cijeli jer znamo doslovno sve što će nam doći. E da, kad smo već ovdje kod Belle na levelu 30, pustit ćemo da oni scrollaju dalje, ali da vam ja odmah kažem, odnosno da vas podsjetim, ne možete otvoriti novog brawlera ukoliko ne dođete do levela 30 u Brawl Passu, što znači dođe novi Brawl Pass, nemojte otvarati kutije iz prethodne sezone ako ih još imate, jer imate 0% šanse da otvorite novog brawlera. Tek kad lupite level 30 u Brawl Passu, ako nemate Brawl Pass da ga pokupite, onda ga tek možete dobiti u kutiji, prije toga ne možete. Nemojte si zeznut kutije, uvijek upozoravam na ovo kad dolazi novi Brawl Pass, odnosno nova Brawl Pass sezona, da si ne zeznete kutije, tako da nemojte si to napraviti i zeznut kutije. Na levelu 70 je ovaj Belle Gold Hand skin, kojeg ćemo uskoro i vidjeti, ali prije nego što vidimo skin, idemo vidjeti Belle ko brawlera. 2600 healtha, normal movement speed, damage je 1100 na levelu 1 i super damage joj je 500 i ima very long range i na basicu i na superu i reload speed joj je fast. Sad ćete vidjeti kako to konkretno izgleda na samom gameplayu, ali ovaj ultim je jako zanimljiv zato što se odbija između svih protivnika. Tako da, ajmo se baciti na gameplay i malo izanalizirati Belle Basic i Belle Super. Prije nego što krenemo na gameplay, idemo vidjeti što su njezini Star Poweri. Prvi Star Power je da Belle dobiva 25% shielda whenever her Electro Bolts hit a target. Electro Bolt, samo da provjerimo šta je Electro Bolt. Electro Bolt je vjerojatno Basic, nije? Shoots a long range Electro Bolt, da, znači Electro Bolt joj je Basic attack. Svaki put kad pogodimo Basic attack dobijamo 25% shielda, što je jako puno i to bi moglo biti dosta ključno za Belle koji je onako kontroliš mid laner nekakvi sličan ko Piper, samo možda malo i konkretniji. Dok je drugi, da getting marked by Belle's super prevent the target from reloading for 3 seconds. Ako pogodimo protivnika sa svojim superom, sa super atakom, protivnik 3 sekunde ne može reloadati svoje metke, što je također jako zanimljivo, to je nekakva vrsta silensa možemo reći. Ako ga pogodimo, jednostavno protivnik basike koje ima ispuca 3 basika, mi ga hitamo i on ne može reloadat. Moglo bi biti zanimljivo, iako mislim da će ovaj za shield biti puno zanimljiviji. Gledajte sad njezin ulti, ona stvarno ima ogroman range. Ovo je, znači, sa ultijem kad marka nekoga, kad pogodi nekoga, to je tako funkcionira ulti. Kad pogodi nekoga sa ultijem, taj target će primati veći damage od svih izvora drugih damage-a. Znači, od sve ove trojice brawlera, ako Belle pogodi sa ultijem, svi koji ju pogode brawlera nakon toga, radit će joj veći damage. Ne znam da li ste sad primijetili ovo, ja ću malo premotati. Kad pukne super u robote, gledajte ovo. Ne, ovo je basic. Znači, pukne basic u ove robotiće i basic se odbija za uvijek. Znači dokad ne fula nekoga, gledajte ovo, stane u jednom targetu i onda ode na drugi, ali doslovno ne staje dokad netko ne umre i tek kad taj basic ubije jednog robota ili ti ga jednog brawlera, tek onda se taj basic prestane odbijati, tako da ako su ljudi na hrpi, to će biti jako, jako zanimljivo. Ista stvar vrijedi i za kutije, metak se odbija između kutija na solo showdownu, tako da Belle može ubiti puno kutija odjednom ako su nastekane na hrpu. Ovdje ćemo vidjeti Belle sa level 10, odnosno power 10 i vidjet ćemo koju je damage na poweru 10, to je 1800 što je apsolutno jako velik damage s obzirom na range koji ima, a 2500 damage-a nakon što sa ultijem pogodimo target i onda ga pogodimo sa basicom, tako da Belle bi mogla biti jedno pravo osvježenje i jedan dosta jak brawler. Vidjeli smo sad i kad je pogodio basic da se stvorio oko njega shield. Ovdje je uspio napraviti i heal, ne, odnosno kad je ulti pogodio da se stvorio shield oko njega. Ali sve u svemu, Belle mi izgleda za sad jako zanimljivo, sa dosta zanimljivim mehanikama odbijanja, sa solidnim star powerima, sa velikim damage-om i velikim range-om i Belle bi nakon ovih nerfova mogla biti baš pravo osvježenje za Brawl Stars kao novi mid laner na dosta zanimljivih mapa. Ovdje smo vidjeli win animaciju i lose animaciju, realno za mene osobno ne previše bitno, ali sad ćemo vidjeti Belle Gold Hand skin koji stvarno izgleda jako dobro. Ova njezina puška, zlatna, ogromna, stvarno mi se sviđa, evo i te win animacije snajpera kad pobjedi i isto tako lose animacije ako izgubimo sa ovim skinom, želi potrgati svoj snajper jer je jako tužna jer nismo ništa hitali i na kraju smo izgubili game. Zatim Gunslinger Colt je skin koji će doći u novom Brawl Passu, ako kupimo Brawl Pass taj skin ćemo otvoriti na levelu 1. S obzirom da Colt ima dosta dobrih skinova, ova je također jako dobar, mogu reći, sad ćemo ga vidjeti u samom gameu. Ovako se dosta vidi njegov šešir, basici mu nisu ništa specijalno i vidimo da ovaj lik koji ga igra ima delay, frajer. Ima delay kad puca basic, je malo smiješno, ali ne znam, po meni ne najbolji Colt skin, meci nisu ništa posebno. Skin je onako, vidi mu se samo šešir i taj neki njegov plašt iza koji leprša, ali sve u svemu solidan skin s obzirom da ćemo ga dobiti na levelu 1 u Brawl Passu. Idemo se sad baciti na balance change-eve da vidite o čemu sam vam pričao na početku videa. Evo ih, April update balance changes. Sad gledajte šta je sve dobilo nerf i kakav nerf. Prvo je Byron dobio nerf na basic attack za 10%. Zatim su Ruffsu smanjili health-e i povećali su mu reload između basica. Ruffs više ne može onako spamat basice nego će imati delayan taj neki time od 200 milisekundi između jednog i drugog basic ataka. Mr. P su smanjili damage za 5.3% ili sa 760 na 720 i na gadgetu su uništili mu doslovno pingvine, smanjili su im health-e sa 1400 na 700 za 50% i damage za 23%. Znači Mr. P gadget je dobio ogroman nerf i Mr. P je još dobio nerf na basic attack isto kao i Byron. Zatim Ember su smanjili reload speed za 10%, treba će joj 10% više da reloada svoje basike. Sproutu su smanjili damage na basicu i smanjili su mu gadget heal sa 2000 na 1500, doslovno za 25%. Stu su smanjili health sa 3200 na 3 i smanjili su mu damage sa 600 na 580. Tiku su smanjili damage sa 680 na 640. Bibi su smanjili shield od star powera sa 30% na 20%. Svi brawleri koji su trenutno naći u meti, Byron, Ruffs, Mr. P, Ember, Sprout, Stu, Bibi, doslovno 7 brawlera koji je trenutno naći u meti, svi brawleri su dobili nerf, što nam potencijalno otvara prostora za nove brawlere koji će nam se pridružiti u meti i koji bi mogli biti dosta jaki. A idemo sad vidjeti što su sve pojačali. Prvo, Barleya su pojačali, povećali su mu range za 9% i povećali su mu damage za 2.9%. Tako da Barley je i sad bio solidan na nekim mapama i bio je u meti i sad će definitivno biti još bolji. Karlu su povećali range za 10%, mislim da neće imati prevelikog utjecaja. Spike'u su povećali reload speed za 5%, isto mislim da neće imati prevelikog utjecaja na njega. Lu sad ne friza više 1 sekundu nego 1.5 sekundu, kada je doslovno 50% buffa. I još su mu povećali damage za 10%, tako da jako lijep buff na Lu. I to je jedan od brawlera kojeg će biti interesantno vidjeti nakon nerfa kakav će biti u meti. Poco su povećali, odnosno smanjili super charge rate, više ne puni ulti iz 5 hitova nego iz 4 hita. Poco će biti najjači brawler u igrici i moja pretpostavka je da će se igrati na doslovno 80% competitive mapa i da bi Poco mogao postati jedan od onih brawlera koji će dobivati ban actually na turnirima. Franku su povećali damage za 3.3% na basic i na ulti, što je dosta solidno, to će na desetki možda biti malo značajnije. Zatim su Surgeu povećali damage sa 1120 na 1180, odnosno za 5.4%. Em su povećali damage na star poweru sa 20 na 25% i Jackie ovaj reflection gadget su inkrisali za 33%, odnosno range od tog, ne gadgeta nego star powera, su povećali 33%. Od svih ovih buffova mislim da će najveći utjecaj imati Poco, koji će sad jako brzo puniti supere i baš će i onako puno hila, sad će hilat još više. Od ovih ostalih ne znam što bi rekao osim Barleya. Barley buff mi se sviđa i mislim da će Barley biti dosta dobar. Nisam siguran za Karla, ali vidjet ćemo. Karl je uvijek takav brawler da je ono tempirana bomba doslovno i u bilo kojem trenutku se može vratiti u metu, a ovo sve ostalo je dosta onako situational, pikovi su ovi brawleri, tako da vidjet ćemo kako će se oni snaći nakon ovih balance change-eva. Uglavnom, ja sam ugodno iznenađen iskreno sa svim ovim nerfovima jer su stvarno brawleri koji su trenutno bili prejaki u meti oslabljeni, tako da vidjet ćemo kako će Brawl Stars izgledati nakon što nam sve ovo dođe u igricu za neki koliko 5 ili 6 dana kad dođe nova Brawl Pass sezona. Vi mi obavezno u komentare napišite koliko se vama sviđa ovaj prvi sneak peek i ako se malo razumijete u e-sport, igrate turnire, kako vam se sviđaju ovi balance change-evi, da li ste ih očekivali ili niste, jer ja definitivno nisam. I također, ako još da sad niste, obavezno me zapratite na Instagramu @Lavvek i joinajte Discord server, link se nalazi u opisu ovog videa, a to bi bilo sve u današnjem videu. Ja se nadam da ste uživali, ako jeste, lajkajte taj video, bacite taj subscribe, a mi ekipo se vidimo u idućem klipu. Ćao pusa, bok!